Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Mnogi naučnici ne vjeruju u teoriju zagrobnog života, te im je sama pomisao na to apsurdna. No profesor Robert Lanza je objasnio svoje shvaćanje zagrobnog života. Profesor Robert Lanza istakao je da teorija biocentrizma pokazuje da je smrt samo iluzija naše svijesti. Naime, on je istakao da ljudi vjeruju u smrt jer su tako naučeni, odnosno da svoje postojanje identificiraju sa svojim tijelom, koje je pak predodređeno da umre, odnosno da bude uništeno. No njegova teorija biocentrizma, kako on tvrdi, dokazuje da smrt nije konačna kao što mnogi misle. Naime, prema toj teoriji, prostor i vrijeme nisu objektivni, kakvim ih mi smatramo. Život kreira svemir, a ne obratno. To sugerira da svijest osobe određuje oblik i veličinu objekata u svemiru. Lanza to potvrđuje primjerom. Ljudi gledaju u nebo za koje im je rečeno da je plavo, no stanice u mozgu mogu se izmijeniti, pa da osoba umjesto plavog vidi zeleno ili crveno nebo. Ono što vidite ne bi bilo moguće bez vaše svijesti. Svijest je ta koja daje smisao svijetu, kazao je Lanza, dodavši da to znači i da su prostor i vrijeme samo alat našega uma. On tvrdi da smrt ne postoji u vanvremenskom i besprostornom svijetu. Ističući da postoji beskonačan broj svemira u istom vremenu, gdje se razne situacije istodobno odvijaju. Sve što se može dogoditi događa se u određenom trenutku u tim svemirima i to znači da smrt kakvu mi poznajemo ne može postojati. Kada umremo, odnosno kada našem tijelu istekne rok trajanja, naš život se vraća svemiru. Život je avantura koja nadilazi naš običan linearni način razmišljanja, kazao je Lanza, koji je svoju teoriju detaljno objasnio u knjizi pod nazivom Biocentrizam i kako je život i svijest ključ razumijevanja prirode univerzuma. Šta vi mislite o ovome? Ostavite mi dole u komentarima i pritisnite like ako vam se sviđa video i puno vam hvala na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!